ministre Capelli, poštovani predsjedniče, odnosno direktore, predsjedniče KUP-a, gospodine Majdiću, bez obzira što nije došao da nam se priključi, poštovani predsjedniče Buriloviću, direktorice Ferran Jut, dragi prijatelju Peziću, dame i gospodo. Dobrodošao američki lanac hotela Hilton Canopy u grad Zagreb. Grad Zagreb koji je okićen treći put zaredom nabirom titulom Adventa Evrope. Dobrodošli u Zagreb koji je ove godine od strane Turističke zajednice Hrvatske i Ministarstva turizma, na čemu se zahvaljujem, proglašen najboljom turističkom destinacijom. Ugode riječi naših prijatelja, šefova Canopy lanca i zahvaljujemo što ste došli. Gode da je grad Zagreb prekrasan grad. Ali moramo tu letvicu dizati stalno. Imate velikih govora, vidim da i Hilton Canopy ima filozofiju 365. Trebali ste to otvoriti koncem godine, budući da ste radili svaki dan, otvorili ste to mjesec i po dana prije. Korespondira to sa 365 u Zagrebu, da se radi svaki dan. Malo šale. Veseli me da ćemo iduće godine, do konca iduće godine, moramo krenuti biti u budućnosti, otvoriti i Hilton Garden Inn u Radničkoj cesti. A bolje uvertire u otvaranje i naše američke škole, neće mi veleposlanik Horst zavjeriti. Američke škole ovaj tjedan koje ćemo zajedno otvoriti nije bilo. Još jednom se zahvaljujemo i prenesite pozdrave predsjedniku za ono što je Sjedinjene Američke Države za vrijeme rata dale presudno osamostaljenju Republike Hrvatske i zahvaljujemo na ulaganju američkih gospodarstvenika u grad Zagreb. Hvala vam i živjeli. Your Excellency, Mr. Provost, Minister Capelli, President Majdić, who is not here, President Burilović, Director Youth, dear my friend Hrvoje Pezić, ladies and gentlemen, I would like to welcome